Ako ima red, onda ima red. Vojvodine zastupnici, vrijedni Hrvata 36 tisuća godina. 8700 godina mi se nalazimo na našim teritorijama. Krapinski čovjek je star 32 tisuće godina. Vi ste preskočili Hrvatsku povijest. Gospodine, nemate pravo govoriti Hrvatskoj. Ovo je sramota. Ja sjedim sa generalima, predsjednica država. Svimo se o vama. Sjedite vi kući, gospodine. Bit će bolje. Istina, Hrvatska živi u demokraciji, dakle svaki ima pravo na svoje mišljenje, evo i ja sam se naučio da, jer su moji roditelji prvi cijeli život u iseljeništvu u Hrvatskoj, tako da evo, gospodin ima pravo na svoje mišljenje, jer rekao je, ko hoće neka prihvati, ko neće. Ma nije ga lijepo slušati. Neka mi oprosti, stari. Pozdrav svima, ime mi je Ilija Dujmović, a prije 2 godine i nešto kupio sam ovu knjigu od gospodina Jučevića, i platio sam većom novčanicom, pa sam dodao, nemojte vraćati ostatak, nego popijte kafu sa sinom Josipa Broza. I iščupajte mu jednu dlaku, kako pomrujete po glavi i napravite DNA na njemu, jer se on može uklopiti u Brozovu lozu. I moja informacija je da se nije uklopio u Brozovu lozu, ne znam ja, moja informacija koja nije sa dvije strane potvrđeno, nego s jedne strane. Prema tome, jedan drugi znanstvenik iz Hrvatske, iz Zagreba, mi je istu je stvar radio i rekao mi je da se on uklopio u Brozovu lozu. Jer sada mi smo opet u igri gdje ne može jedna stvar ga uklopiti, a druga ga stvar isključiti. Mora biti da je ovaj protitin doktor ovaj druge strane bio gdje ga je uklopio u Brozovu lozu. To je. Ako možete, hoćete komentirati, možete još jednu stvar reći. Hrvatska neće nikad u Europu ući dok ne vrati sve one ubice u Njemačku koji su osuđeni prije 30 godina na dugo životne robije za ubijstvo hrvatskih migranata. I oni se tiče danas u novinama, priznaju dole da su ubice. I niko im ništa ne može. To je sramota za hrvatsku naciju da štiti ubice iz prošlog režima svojih sinova, istaknuti svojih sinova po svijetu. To je apsolutna tragedija. I druga stvar, ovi ljudi što kradu Hrvatsku, što uključuje Sanadera, oni su svu pod prisegom rekli da će braniti interese države Hrvatske i čuvati nacionalna dobra države Hrvatske. Ali u isto vrijeme imaju imunitet. Čemu to, kakav imunitet može štititi kradljivca i prevaranta u vladi? Evo možda, tu je bilo puno govora, moglo bi se to komentirati, ali možda je vrijedno spomenuti da postoje razne teorije o biološkom podrijetlu Josipa Broza, jer zamijenjen nije imao barem 10 varijanti, od toga da je Rus, pa da je Englez, da je Njemac, da je Poljak i tako dalje, do toga da mu otac nije onaj koji piše u matičnim knjigama, nego jedan hrvatski feudalac i tako dalje. Ali to će se naravno može utvrditi sa DNK, ja znam dvije osobe koje zaista rade DNK, ne ovo da čupaju obrugu, nego tako mi bar kaže da su uložili neke novce pa da će uraditi DNK, ja mislim da to je zanimljivo, ali nije važno pitanje. Bez obzira tko je Josip Broz po rođenju, on je nedvojbeno prema njemačkim istraživanjima i istraživanjima u zapadnoj Europi 10. mega ubojica 20. stoljeća i sigurno daleko najveći ratni zločinac kad se radi u hrvatskoj povijesti. Je li rođen u Hrvatskoj od hrvatskih roditelja ili ne, mislim da je to nevažno pitanje. Dakle, ova činjenica koju sam rekao sigurno se neće promijeniti. Evo, to je jedno, a drugo, što,
ne znam da se drugo što može komentirati. Kad se radi o Hrvatskoj, dakle, postoji to što, to što smo rekli, ali to je problem institucija koje treba, dakle, ljudi korumpiranih od pravosuđa nadalje i to trebamo zamijeniti. Ja sam upravo zbog toga, dakle, govorim i pozivam na zajedništvo da se to u Hrvatskoj, te negativnosti koje vi govorite, ne bi događalo. I ne treba tu puno pričati, već treba obaviti politički posao, dakle, da ove stručne, moralne, socijalne i nacionalno odgovorne ljude u hrvatske institucije i tada se u Hrvatskoj neće događati ovaj teški kriminal o kojem govorim.